Ja, koliko se sjećam, raspoloženje je bilo otprilike na istom nivou. Mi nismo imali nikakvog razloga, ajmo reći, likovati ili kako bih rekao to, naslađivati se nekakvim našim pobjedama. Jednostavno, mi smo radili svoje zadaće koje su bile u okviru većih zadaća. Znači, ja nisam toliko pratio kako ide čitava akcija. Znali smo, naravno, ako je negdje zapelo i sve, onda je stigla zapovjed pomozite kopnenoj vojsci na tom i tom mjestu, je recimo ostao neki dio koji oni nisu mogli probiti, pa da to ne bi ostalo u pozadini sad iz taktičkih razloga, što kaže sve to kako ide, jer Oluja je išla vrlo brzo i tu u nekim stvarima je trebalo brzo i djelovati. Zato kažem da su se planovi mijenjali iz dana u dan, jednostavno mi nismo više ni planirali za sutra. Bio je plan na početku, a već drugi dan, treći dan, to je išlo ono po pozivu od zadaće do zadaće. Treba tu, treba tu. I oni dečki koji su se vratili jednostavno sa te zadaće, rekli su zadaća je uspješna, ili bilo je slučaja kad je bilo, gle, bilo je nešto ovo, ono, nismo baš sigurni, treba provjeriti sa obavještajnom da li smo postigli cilj, pa ako treba ponovit ćemo, jel tako, u tom stilu. Međutim, uglavnom, ekipa i dalje ostajala na nekakvoj razini, kako bih rekao, normalnog ponašanja u eskadrili, nije tu bilo ništa posebno. Naravno da pred kraj, kad je to bilo jasno, već i Knin oslobođen, da je tu već kraj tih borbenih djelovanja, da smo i mi morali proslaviti. I možda jedino što je meni, neću reći krivo, nemojte me krivo shvatiti, ali sve postrojbe su imale doček. Sve postrojbe su dolazile iz Oluje sa znakovima, sa ovim, sa zastavama. Zrakoplovci, ne. Jer mi smo se uvijek vraćali ovdje, na ovu našu stajanku, u stvari ne na ovu novu, nego tamo na našu staru stajanku, i nas su dočekali naši zapovjednici, naši tehničari i, ajmo reći, zapovjednik zrakoplovstva. Nakon Oluje, naravno, došao i načelnik glavnog stožera i sve, pa je bila jedna zajednička slika, ali znači nije bilo nikakvih posebnih dočeka.